1986. Adelaide je ljetovala s roditeljima u Santa Cruzu. Dok je njezin otac ometen igrom, Adelaide odlazi. Nakon što je izbjegla susret s muškarcem koji drži znak s citatom iz Biblije, Adelaide se spušta nekim mračnim stubištem i nalazi se na plaži, gdje vidi kako se približava oluja. Zatim primijeti napuštenu zrcalnu kuću atrakciju i uđe unutra. Ona luta okolo i zadivljena je lažnim malom iz igre. Odjednom nestane struje i Adelaide slučajno naleti na ogledalo. Počinje zviždati, tražeći izlaz i na njezino iznenađenje, netko uzvrati. U ovom trenutku Adelaide naleti na drugo ogledalo, ali kad se okrene, njezin odraz nije tamo. Kad se druga djevojka napokon okrene, Adelaide je može samo užasnuto pogledati. 2019. godine odrasla Adelaide i njezina obitelj dolaze u svoj ljetni dom na odmor. Za vrijeme ručka njezin suprug Gabe kaže njihovoj kćeri Zori da ne bi trebala odustati od trčanja jer bi jednog dana mogla doći na olimpijske igre. Njihov sin Jason vježba čarobni trik, ali previše je sramežljiv da bi to učinio pred svima. Gabe najavljuje da idu na plažu u Santa Cruz, a čini se da Adelaide nije oduševljena tom idejom. Prisjeća se kako su njezini roditelji razgovarali o njoj nakon incidenta u kući smijeha da je bila odsutna samo 15 minuta, ali čini se da je i dalje imala posttraumatski poremećaj. Željeli su da podijeli svoju priču, ali ona je odbila izgovoriti riječ. Terapeut im je savjetovao da pomognu Adelaideu da se izrazi umjetnošću, poput plesa ili crtanja. Trenutno se Adelaide i Gabe svađaju jer ne želi ići na plažu. Gabe je podsjeća da je ovo prvo ljeto koje su posjetili otkako je baka umrla i uvjerava je da to učini zbog djece. Adelaide tada kreće u potragu za sinom i pronalazi kutiju s dječjim stvarima. Fotografija je tjera da se prisjeti dana kada je bila plesačica i postaje nervozna gledajući se u ogledalo. Trenutak prekida vrisa Jasona, koji se sakrio u ormar i tamo zaglavio. Nakon što ga je oslobodila, Adelaide ga podsjeća da se tamo ne smije igrati. Kasnije, u automobilu, Adelaide se pokušava opustiti i uživati u vremenu sa svojom obitelji, ali pogled na plažu čini je napetom. To joj vraća još jedno sjećanje na roditelje koji su se svađali oko incidenta u kojem nije mogla ni govoriti. Probudi se kad začuje buku hitne pomoći i primijeti kako bolničari odvode mrtvog muškarca. Adelaide ga prepoznaje kao tipa s biblijskim plakatom koji bio na karnevalu. Na plaži se druže s Tylerima, iako Adelaide zapravo ne voli Kitty i podnosi jer su i muževi prijatelji. Ni kćer i mače ne vole Zoru jer su zle. Kitty želi razgovarati, ali Adelaide kaže da joj je teško razgovarati. Adelaide je opet nervozna zbog toga što je okružena s toliko bučnih ljudi i na kraju se isključi dok je gotovo ne pogodi leteći tanur. U međuvremenu, Jason izlazi iz kupaonice i ugleda muškarca odjevenog u dugački ogrtač s prstima koji kapaju krv. U tom trenutku Adelaide primijeti da joj sina nema i paniči, ali Jason se vraća i objašnjava da je upravo izašao na zahod. Te večeri Adelaide, stavljajući Jasona u krevet, pronalazi njegov posljednji crtež na kojem je prikazan muškarac koji krvari. Adelaide kasnije kaže Gabeu da želi otići jer se zbog tog mjesta osjeća izvan svog elementa. Priča priču o incidentu s ogledalom, objašnjavajući da se djevojka koju je vidjela okrenula i vidjelo se isto lice kao i njezino. Adelaide je otrčala natrag roditeljima, ali od tada se brinula da će se njezin doppelganger vratiti po nju. Mnogo se čudnih stvari događalo otkako su stigli, a Adelaide misli da su to znakovi. Kad joj Gabe kaže da se ne brine jer će je on zaštititi, struja se isključuje. Tada Jason dolazi reći roditeljima da je obitelj na prilazu. Osvrću se oko sebe i potvrđuju da vani stoje četvorica jezivih ljudi koji se drže za ruke. Adelaide se odmah uspaniči i nazove 911, a Gabe izlazi van kako bi rekao strancima da napuste njegovu kuću. Nitko od njih ne reagira, pa se Gabe vraća u kuću, a Adelaide mu kaže da će policajci stići za 14 minuta. Ne želeći čekati toliko dugo, Gabe zgrabi palicu i ponovno izađe iz kuće kako bi zaprijetio strancima. Odjednom se skrivaju dvije male figure, a najviše se počinje približavati Gabeu, koji u panici juri unutra. Zora trči da se sakrije gore i primijeti da se jedan od stranaca penje na drvo, dok drugi viri kroz prozor i gleda Jasona. Adelaide privija djecu, a Gabe stoji na ulazu i sluša velikog neznanca kako lupa po vratima. U tom trenutku kucanje prestaje i neznanac počinje zviždati kad pronaže rezervni ključ ispod lažnog kamena. Kad pokuša otvoriti vrata, Gabe ga odgurne kako ga ne bi pustio unutra, ali neznanac uže i ukrade palicu. Udari Gabea njime da ga sruši, a vrata se otvore i Abraham se pojavi, koji izgleda točno poput Gabea. Ostali stranci ulaze, razbijajući prozore, a obitelj s užasom primjećuje da su ti ljudi točna kopija njih samih. Jedina razlika je u tome što su svi odjeveni u crvene kombinezone i drže škare. Dvojnici uključuju Kemin i čini se da komuniciraju samo režanjem, osim replike Adelaide, crvenokose koja govori vrlo škripavim glasom. Počinje pričati priču o djevojci koja je imala sjenu, objašnjavajući da su međusobno povezane. Kad je djevojčica pojela, dobila je dobru hranu,
ali sjene su morale loviti i jesti sirovog zeca. Na Božić je djevojka dobila prekrasne igračke, ali sjena je imala stare stvari od kojih su joj boljele ruke. Jednog dana djevojčica je upoznala princa i zaljubila se, ali sjena je upoznala Abrahama. Nije bilo važno je li Abrahamova sjena voljela ili ne, budući da je bio vezan za princa djevojke, sjene su se također morale udati za njega. Kad je djevojčica dobila lijepu kćer, sjena je rodila malo čudovište. Tada se djevojčici rodilo drugo dijete, a liječnici su joj otvorili trbuh, ali sjene su to morale učiniti same. Sjena je dugo mrzila djevojku, sve dok jednog dana nije shvatila da je Bog doživljava. Kad Reid završi svoju priču, prestrašeni Gabe nudi novac i druge materijalne stvari kako bi ih natjerao da odu, ali je odbijen. Pita tko su, a Reid odgovara da smo Amerikanci. Zatim prisinjava Adelaide da se lisicama priveže za stol, prijeteći da će naštetiti djeci ako se ne povinuje. Kad to učini, Abraham uzima Gabeove naočale i počinje ga izvlačiti iz kuće, udarajući ga dok se pokušava obraniti. Jednom kad su na ulici, Abraham udari Gabea da se onesvisti. Unutra, Reid govori Zori da pobjegne dok je njezin dvojnik Ambra počinje progoniti. Posljednji primjerak, po imenu Plutan, pruža ruku Jasonu i zajedno odlaze do ormara, gdje Plutan prisinjava Jasona da stavi svoju igračku masku, ponavljajući sve njegove pokrete. Oboje skidaju maske, a Plutan otkriva opečeno lice. Dječaci ponovno nose maske, a Plutan se rukuje s Jasonom tražeći da pokaže svoj čarobni trik. Jason mu odvrati pažnju prije nego što iskoči iz ormara i zatvori ga, ostavljajući Plutona zaključanog unutra. Zora nastavlja trčati cestom, ali pred njom se pojavljuje Umbri. Zora se pokušava sakriti iza automobila, a Ambrije slijedi za petama sa suprotne strane dok iznenada ne nestane. Uplašena Zora pogleda ispod automobila, ali ništa ne pronađe, pa podigne glavu i otkrije Umbri na krovu automobila. U tom trenutku vlasnik automobila izlazi da se požali, a Zora, iskoristivši priliku, bježi, a Ambri ubija momka škarama. U međuvremenu, Gabe se probudi u paketu, napravi rupu u plastici i otkrije da ga je Abraham odvezao brodom. Motor se iznenada zaustavi i Abraham počne udarati, vičući psovke na ljude u kući. Dok je rastrisen, Gabe se izvuče iz vreće i udari ga palicom, zbog čega padne u vodu. U tom se trenutku motor ponovno pokreće, čamac se kreće, a Gabe je također u vodi. Nekoliko minuta kasnije motor se ponovno zaustavlja i Gabe koristi ovu priliku da se vrati na brod. Međutim, dok se nastavlja penjati, Abraham mu se pojavljuje iza leđa i pokušava ga udariti škarama. Nakon neke borbe, Gabe odluči udariti glavom u motor kako bi ga aktivirao, a automobil odmah ubija Abrahama. U kući Adelaide pita što žele. Reid kaže da žele odvojiti vrijeme jer su jako dugo čekali taj dan. Taj događaj nazivaju oslobađanjem. Reid pritisne Adelaidinu glavu na stol, razbijajući staklo, ali ona je pušta kad začuje Plutonov vrisak. Reid odlazi osloboditi sina i počinje se vraćati, ali zaustavlja se kad pronaže kutiju s Adelaidinim dječjim stvarima. Zuri u zeca prije nego što mu odsječe glavu. U dnevnoj sobi Adelaide bezuspješno pokušava skinuti lisice. Zatim ispruži noge kako bi zgrabila poker i njime razbila stol, napokon se oslobodivši. Koristeći poker kao oružje, Adelaide pretražuje kuću i pronalazi Jasona. Plutan ih progoni, pa Adelaide počinje povlačiti namještaj kako bi mu blokirala put. Ona i Jason potom istrčavaju na ulicu, gdje se ponovno ujedinjuju sa Zorom. Zajedno trče do pristaništa i ukrcavaju se na brod kod Gabea, koji odvodi svoju obitelj, a dvojnici ih promatraju izdaleka. U međuvremenu, Kitty izgleda kao da je čula nešto ispred vrata svoje kuće i šalje svog supruga Gjaša da istraži. Goš kaže da se viđa s nekim, ali samo da bi pokazao da se samo šali. Kad njihove kćeri blizanke izađu pitati što se događa, pojavljuje se još jedna skupina doppelgangera. Lica su im slična onima članova obitelji Mače, odjeveni su u crvene kombinezone i ne mogu govoriti. Imaju i škare kojima ubijaju cijelu obitelj. U tom trenutku obitelj Adelaide pokuca na vrata. Kad se lažni Goš otvori, Adelaide primiti kombinezon i krv i udari ga pokerom po glavi. Gašu to ne smeta i hvata je za ruku kako bi ostali dvojnici mogli uvući Adelaide unutra. Goš tada juri za Gabeom, koji bježi dok njegova djeca ulaze u kuću. Nakon što Zora zgrabi golf klub, braća i sestra pronalaze tijela na podu. Čuju vriskove kako dopiru odozgo, pa Jason zgrabi težak komad nakita i dvojac se počne penjati gore, gdje pronalazi mrtve blizance. Jedna od lažnih sestara napravi nekoliko skokova rukama i blokira bratu i sestri put, ali Zora je udara golf palicom, zbog čega pada na prvi kat i umire. Iza nje se pojavljuje druga sestra, a Zora se počinje boriti s njom, udarajući je palicom nekoliko puta dok ona ne padne. Sada je Zora može tući dok i ova sestra ne umre. U spavačoj sobi Adelaide je lisicama vezana za krevet, a lažna maca nanosi šminku.
Kitty prijeti Adelaide u škarama, ali se povlači u posljednjoj sekundi. Zatim se pogleda u ogledalo kako bi to učinila sebi. Na molu se Gabe skriva u čamcu. Kad ga lažni goš počne tražiti, Gabe mu puca u lice raketnim bacačem da ga ubije. Mače zaviri kroz prozor kad začuje pucan i pomiče usne kao da vrišti, a zatim se smije, ali ne ispušta zvuk. Zora dolazi i pokušava je iznenaditi, međutim, Kitty se okreće i gura je na krevet. Kad će je mačkica ubosti škarama, Jason je udari s leđa da je sruši. Nakon toga, cijela se obitelj okuplja u dnevnoj sobi, a Adelaide pokušava nazvati policiju, ali nitko se ne javlja. Gledaju vijesti i saznaju da su se doppelgangeri u crvenim kombinezonima pojavili po cijeloj zemlji kako bi škarama ubili čovjeka sličnog lica. Neki tvrde da su izašli iz kanalizacije. Sada se parovi drže za ruke na ulici, tvoreći živi lanac. Gabe misli da su ovdje u Kittyjenoj kući na sigurnom, ali Adelaide se svađa s njim dok ga ne uvjeri da je bolje napustiti zemlju. Djeca i Gabe izlaze van dok Adelaide traži ključeve automobila i primjećuju nešto čudno u sobi. Juri za tavom i okreće se taman na vrijeme da njome udari mače. Žene se tada počinju boriti, a Adelaide na podu pronalazi škare kojima ubode mače i zauvijek je ubija. U isto vrijeme, Jason ulazi u kuću u potrazi za svojom majkom i vidi je kako ubija Kitty. Nakon toga istrčavaju van i cijela obitelj ulazi u automobil, ali Ambri pronalazi nasred ceste. Zora pokreće automobil da je pregazi, ali Ambri skoči i sleti točno na nju. Počinje udarati škarama po staklu, pa Zora na neko vrijeme ubrzava, a zatim iznenada zaustavlja automobil, zbog čega Ambri odleti u šumu. Adelaide odlazi provjeriti je li doista mrtva i otkriva da je Ambri nasukana na granama, ali još uvijek živa. Ovo je lice previše podsjeća na Zoru, pa se Adelaide vraća svojoj obitelji i ostavlja Ambri da polako umire sama. Ujutro obitelj stiže u grad i otkriva da je njihov originalni automobil u plamenu, a Pluton stoji u blizini. Adelaide mu prilazi s ljubavlju, ali Jason shvati da je to zamka i obitelj odmah izlazi iz automobila. Do automobila je dovedena cijev za gorivo, a Pluton se priprema da ga zapali, ali Jason se sjeća oponašajućih pokreta i počinje se povlačiti kako bi natjerao Plutona da učini isto. Dok Pluton pada u plamen zapaljenog automobila, Reid koristi ovu priliku da otme Jasona. Adelaide u očaju kreće u potragu i stiže do plaže, gdje se još više doppelgangera drži za ruke. Ulazi u zrcalnu kuću smijeha i uništava sovu koja ju je plašila kao dijete. Zatim pronalazi stražnja vrata i otvara ih, omogućujući zecu da pobjegne. Adelaide prolazi kroz strojarnicu i spušta se dolje. Nakon što je prošla kroz nekoliko vrata, ukrcala se na pokretne stepenice koje su je odvele u podzemni tunel pun zečeva. Ovdje ima na desetke vrata, a Adelaide provjerava jedno po jedno dok ne pronaže Reda kako crta ljude koji se drže za ruke na ploči u učionici punoj kaveza. Red objašnjava da su to mjesto izgradili ljudi i mogli su stvoriti replike tijela, ali ne i svoje duše. Za dvoje može biti samo jedna duša. Te su kopije privezane i korištene su za kontrolu onih na vrhu poput lutki. Na kraju su privezani napušteni i poludili su ovdje dolje pokušavajući preživjeti jedući samo zečeve. Međutim, Red je bio drugačiji, pa kad je Adelaide došla na karneval, Red je izašla iz tunela kako bi je utišila. U kasnim godinama, kada se Adelaide počela baviti baletom, Red je inspiraciju crpila iz plesa kako bi pronašla vjeru u svoj život. Počela je smišljati plan kako će svi vezani ljudi napokon naći vremena i na površini. Koristeći baletne pokrete, Red se kreće po sobi i zaustavlja stol, koji gura Adelaide, a zatim je ubode škarama u ruku i ošamari, zbog čega ispušta poker. Red je udara nogom i pokušava udariti Adelaide u glavu, ali ona pruža previše otpora, pa je Red umjesto toga baca na zemlju. Adelaide ponovno zgrabi poker i napadne Reda, koji ga lako blokira i šutira prije nego što napusti učionicu. Očajna Adelaide progoni je do tunela i nastavlja pokušavati udariti, ali Red lako izmiče svim njezinim napadima, povremeno je ubadajući škarama. Red na kraju ubode Adelaide u trbuh i nestane u drugoj sobi. Adelaide također ulazi u sobu, a Red pokušava napasti s leđa, ali Adelaide se na vrijeme okrene i udari pokerom. Ona vrši vrlo dubok pritisak, ali Red je još uvijek živ, pa čak i zviždi, pa Adelaide stavlja lisice na Redina leđa kako bi ih slomila i konačno ubila. Nakon toga, Adelaide uzima Redove ključeve i pronalazi Jasona u ormariću. Napuštaju tunel i ponovno se okupljaju sa svojom obitelji kako bi pobjegli u kolima hitne pomoći. Odlazeći, Adelaide se počinje detaljno prisjećati incidenta. Ispostavilo se da je lažna Adelaide zadavila pravu djevojku, a zatim je odvela u tunel kako bi je lisicama vezala za krevet. Nakon što je uzeo odjeću prave djevojke, doppelganger je izašao van i preuzeo Adelaiden život. Zbog toga nije mogla govoriti nakon incidenta i morala je ponovno učiti i zašto je Red bio jedini doppelganger koji govorio. Oprezni Jason sumnjičavo gleda majku, ali Adelaide se samo smiješi. U međuvremenu,
Svi doppelgangeri diljem zemlje, držeći se za ruke, postavljaju se u ogroman red. Obavezno se pretplatite i uključite obavijesti kako biste mogli gledati više ovakvih videozapisa. Hvala na gledanju.